dvorac Njedžica u južnoj Poljskoj. Uvečer 31. srpnja 1946. u zamku se događalo nešto neobično. Poljski plemić Andrzej Beneš traga za tajanstvenim obiteljskim nasljeđem. Napokon je na cilju. Vjeruje da će pod pragom pronaći odlučujući dokaz o bajoslovnom blagu Inka. Ali Andrzej Beneš se ponovno našao oči u oči s misterijem koji ga vodi na drugi kraj svijeta, u zemlju mitskoga zlata, u Peru. U domovinu nekoć moćnih kraljeva, gdje je prije nekoliko stotina godina prokletstvo tog blistavog metala zapečatilo sudbinu Inka, a kod čvorova zvan Kipu donio smrt i uništenje. Poljska se vrlo sporo oporavlja od strahota Drugoga svjetskog rata. Svakodnevni je život težak, mnogi nemaju ništa. Nebrojene obitelji su razdvojene. Počinje novo doba. Kao i uvijek u teška vremena, ljudi traže utjehu za svoje teške živote. Uspomene i nade povlače se pred maštanjem. Preživjeli vole proučavati povijest svojih predaka. Andrzej Beneš je također zanesen. Među njegove pretke ubrajaju se i neki čudni likovi i hrabri plemići. Jednoga dana naišao je na trag Sebastijana Beževića. Poljski plemić iz 18. stoljeća. Pustolov, vucibatina, rastrošan i problematičan čovjek. Prihvaćao je svaki dvoboj. Često bi bio ranjen, ali bi svaki put uspio poraziti protivnika. Zvijezde su mu bile sklone, tvrdili su oni koji su ga dobro znali. Više od dvoboja volio je putovanja. Kad mu je bilo gotovo 30 godina, Sebastijan se otputio u Peru. Putujući Europom, čuo je za neopisiva blaga Inka. Najprije se iz Kadisa u južnoj Španjolskoj otputio prema Panami. Ondje je presjeo na brod za Limu. Unatoč povoljnim vjetrovima put je trajao puna 3 mjeseca. U studenom 1760. mladi je Pustolov napokon stigao na odredište. Bio je to opasan pothvat jer su Španjolci koji su zauzeli Peru provjeravali svakoga tko je htio ući u zemlju. Sebastijan je imao samo jedno na pameti. Pod svaku cijenu pronaći bogatstvo Inka. Ne osvrćući se na napeto političko stanje, pridošlica je tražio kontakt s Inkama. Još jedna pobuna protiv Španjolaca je propala. Indijanci su se nadali pomoći engleske krune, ali uzalud. Sebastijan se brzo prilagodio. Pretvarajući se da je engleski lord, obećao je pomoć pobunjenicima. Zanesen poviješću svojih predaka, Beneš čita sve što može pronaći o drevnoj civilizaciji s druge strane svijeta. Smješten na južnoameričkom kontinentu, Peru je stoljećima zauzimao središnji dio carstva Inka. Dugo je masiv Anda štitio sveta mjesta od osvajača. Njegovi stanovnici su izgradili moćno carstvo i blistavu kulturu. Oni su obožavali Intija, sunce, kao svoje vrhovno božanstvo, te vladara Inku, kao sina sunca. Visoko iznad divljine kanjona Urubambe, utaknut u stijene planinskih vrhunaca, tajanstveni Machu Picchu. Veličanstveni utvrđeni grad s više od 200 zgrada, remek dijelo arhitekture. Debele zidine sazdane od teškog glatkog kamenja. Savršeno izrezbarenog i složenog bežbuke. Genijalan sustav stubišta od naslonjenog kamenja,
u službi ulica, spajao je gornji i donji grad. Ovaj dragulj, koji Španjolci nisu dirnuli, spavao je neometan i zaboravljen u džungli sve dok američki istraživač Hiram Bingham nije 1911. otkrio njegove zadivljujuće ruševine. Bio je zadivljen impresivnim svetištima koja su savršeno poravnana prema suncu. U nišama su nekoć stajali likovi od čista zlata. Inke su vjerovali da je taj metal sunčev znoj, nastao od samog Intija, najvećeg među bogovima. Samo se vladar, sin sunca, smio služiti njime. Zlato i srebro imali su obredno značenje, ali bez materijalne vrijednosti, tako tvrdi legenda. Cusco je bio glavni grad i središte vlade. Da bi zaštitio stanovništvo, vrhovni je Inka u 15. stoljeću dao izgraditi tvrđavu, visoko iznad prijestolnice. Odatle su Indijanci trebali uspostaviti golemo carstvo. Pronijeli su učenja Intija sve do najudaljenijih dijelova zemlje, svim pokorenim narodima i klanovima. Uspjeli su njegov kult uzdići u državnu religiju koju je svatko morao prihvatiti. Svakog 23. srpnja narod je slavio Inti Rami, svetkovinu sunca, najvažniji praznik u kalendaru Inka. Žrtve, kao što su hrana, listovi kakaa, životinje ili čak zlatni predmeti, trebali su poslužiti za pridobivanje naklonosti nadnaravnog boga. Vladar je sam obavljao Intijevu ulogu u vrijeme punog procvata carstva. Kao sin sunca bio je i vrhovni svećenik. Pjevale su se himne i izgovarale molitve u obrednim svečanostima. Mudraci su se molili da se smiluje čovječanstvu i podari mu mir i zdravlje, plodno tlo i obilne žetve. Tako je zabilježeno u španjolskim ljetopisima. Kao državni poglavar, vladar je vukao sve konce. Nadzirao je upravu, izdavao dekrete i upravljao vojskom. Cestovna mreža od 20.000 km osiguravala je kontrolu nad cijelom zemljom. Unutar svega nekoliko desetljeća zavladali su golemim područjem. Više od 4.000 km od sjevera do juga. Divovsko se carstvo protezalo od neprohodnih uzvisina iznad svih klimatskih zona, pa do obala Tihog oceana. Čvorovi svezani u niti. Kipu. Inkama su bili sredstvo sporazumijevanja, jer taj antski narod nije imao pisma. Složeni kod mogao je prikazivati statistiku, povijesne činjenice ili sadržavati druge poruke. Osim veličine čvorova, bila je važna njihova boja. Ali Kipuji nisu bili pisani jezik. Primatelj nije mogao ništa razumjeti bez usmenog tumačenja nekoga upućenog u značenje koda, stručnjaka izvrsnog pamćenja koji je iznosio podatke potrebne za razumijevanje poruke. El Quipu es realmente fue muy importante para la organización del Estado Inca. Kipu je nesumnjivo imao veliku važnost u vođenju države Inka. Kipuji su pomagali u planiranju. Inke su bili vrlo praktični i suvremeni. Sve su podrobno planirali, a Kipuji su im vrlo dobro služili. Doista, Kipuji su imali ključnu ulogu u upravljanju državom. Bez Kipua ne bi mogli voditi računa o tome koliko ljudi živi u nekom području. Osim Kipua imali su abak, jednostavnu ploču za računanje. Inke su se pri brojenju služili kamenčićima i zrnjem kukuruza. Bilješke su vodili na svojoj inačici pisane riječi, na kipuima. Bili su različitih veličina i boja. Na primjer, u državnim skladištima sadržavali su točan pregled količine i vrste robe. Svaku stavku označavala je drugačija boja kipua.
Isprva je lama služila kao izvor vune za tajanstveni splet čvorova. Ali kipuji su davno nestali iz života indijanaca, no žene i danas pletu niti od svijetlih životinskih tlaka za šarene tkanine. Tkanje je višestoljetna peruanska tradicija. Svaka je boja imala simbolično značenje za Inke. Žuta je bila za sveto zlato, znoj sunca. Bijela je bila za srebro, od kojega je načinjen nakit i razni predmeti. A krvavo-crvena, boja rata, označavala je vojsku. Sadržavaju li ovi sačuvani uzorci poruke iz davnina? Prenošeni su s koljena na koljeno. Možda i suvremena računala tkaju kodirane poruke koje jednoga dana nitko neće moći protumačiti. Čak ni neposredni potomci sinova sunca, koji održavaju tradiciju koju su ljudi prenosili ne znajući što znači. Danas naime nikomu za čuvanje podataka ne treba čvorni kod. Danas u tu svrhu imamo pismo. Znanje potrebno da se pronikne u značenje kipua počelo je nakon raspada carstva polako nestajati. Ali kada je Sebastian došao u Cusco, taj se sustav još uvijek koristio. U život mladoga Poljaka u stranoj se zemlji umiješala blagonaklona sudbina. Spasio je kćer kraljevske indijanske obitelji iz ruku španjolskih vojnika. Njegovo mu je junaštvo otvorilo srca vladajućeg klana. Sebastian se ludo zaljubio u princezu Uminu. Njezina ga je naklonost promijenila. Evropski je pustolov svima prisutnima otkrio svoj pravi identitet. Starim su ga obradom potomci posljednje dinastije prihvatili u obitelj. Žrtva za Pačamamu, veliku majku zemlje. I Taita Inti, blistavo sunce. I 200 godina nakon pada carstva, domoroci su vjerovali u svemoć svojih bogova. Njihov novi saveznik pokazuje svoje poštovanje. Ali ne svim srcem, jer ne kani odbaciti svoj san o posjedovanju zlata Inka. Prostodušni sinovi sunca ne znaju ništa o njegovim skrovitim namjerama. Mladenci vrijeme provode u šetnji Cuscom, ali dojmovi varaju. Domoroci su nemoćni pred bezobzirnim nasiljem Španjolaca, te su izgubili vlast nad svojom zemljom. Budućnost im je neizvjesna. Istražujući podrijetlo obiteljske loze, Andrzej Beneš nailazi na zagonetan portret. Iznenađuje ga sličnost njega s Tupakom Amaruom, vođom indijanskog ustanka 1780. Nije bilo sumnje, njegovim žilama teče indijanska krv. Razlog tomu seže 150 godina u prošlost. U crkvi u Cuscu njegov se rođak Sebastian Bežević oženio princezom Inka, Uminom. Vjenčanje je obavljeno u katoličkoj crkvi, a ne, kako je mladoženja bio zamislio, na ruševinama hrama Inka. Španjolci su donijeli katoličanstvo u zemlju i ono se u samo nešto više od 2 stoljeća znatno proširilo. Ali Indijanci nisu potpuno odbacili vlastitu religiju. Njihov pasivni otpor kršćanskom nauku nastavlja se i danas. Dostojanstvenici zajednice svake nedjelje idu na misu. U lokalnim obrednim nošnjama sa svim svojim ukrasima. Svećenik drži službu na kečui, staromu jeziku Inka. Vjernici rado slušaju riječ Božju, ali odbijaju svetu pričest, najveći sakrament katoličke crkve. Međutim, ljube križ.
Južnoamerički su narodi odavna morali štovati tuđinsku vjeru. U carstvu Inka bili su prisiljeni slaviti Intija kao vrhovnoga državnog boga i podrediti mu svoje bogove. Međutim, bilo im je dopušteno da im se i dalje mole. Ni kruti španjolski misionari nisu uspjeli iskorijeniti njihovu izvornu religiju. Svetišta posvuda po zemlji, takozvana Huacas, točke nadnaravnih sila. Poput svete rijeke Urubambe, i mora, jezera, špilje, stabla i kamenje smatrali su svetima. Duhovima prirode koji su u njima živjeli trebalo je udovoljiti. Nijedan dan nije prošao, a da Indijanci nisu prinijeli žrtve nad prirodnim silama. Na posebnim svetkovinama tisuće bi hodočasnika preplavile velike hramove carstva. Nedaleko od Lime, preko širokih ravnica, protežu se divovske grobnice, podignute u čast Pačakamaka, stvoritelja svijeta. Pokorivši ovo područje, Inke su preuzeli tog boga. Od sina zemlje uzdigli su ga na sina Intija, kojem su izgradili dom na staroj građevini. Dragocjeni darovi u zlatu i srebru gomilaju se u glasovitom proročištu Pačakamaka, Delfima stare Amerike. Od početka prošlog stoljeća arheolozi rade na istraživanju i očuvanju te impresivne građevine. Istraživači su iz okolnih grobova iskopali stotine dobro očuvanih kostura. Davnih hodočasnika pretpostavljaju stručnjaci. Kosti nam govore odakle ti ljudi dolaze. Ekipa proučava vlakna, kosti, lubanje da utvrdi rasu osobe. Obližnje hodočasničko odredište bilo je dom multikulturalnom društvu. Balzamiranje mrtvih bilo je jedan od pogrebnih obreda Inka. Mumije bogataša bile su ukrašene dragim kamenjem i dragocjenom kovinom. Mnogi su grobovi nesmiljeno opljačkani. Gonjeni pohlepom za zlatom, pljačkaši grobova uništili su očuvana tijela. Tek dijelić neizmjernoga blaga carstva završio je u svjetski poznatom muzeju zlata u Limi. Izložak muzeja. Blistavo sunce, utjelovljenje Intija, simbola carstva. Sjajna se sirovina poput guste mreže širila cijelom zemljom. Indijanci su je donosili iz dubina zemlje i ispirali iz rijeka. Godišnje su samo u Cusco donosili 200 tona, što danas vrijedi milijarde. U Eldoradu Inka zlatari su izrađivali mnoštvo vrijednih predmeta. Fino izrezbare nakit, kulturalne predmete i monumentalne portrete. Pripovijest o bajnome peruanskom blagu privlačila je bezobzirne europske osvajače i pustolove, na krajnju štetu sinova sunca. Mjesecima je Andrzej Beneš proučavao svoje knjige. Došao je do pada Inka. Svojoj zaručnici pripovjeda o okrutnim nedjelima protagonista, Francisca Pizarra. Sevilja, bivše upravno središte španjolskih kolonija, sjedište je povijesnog nasljeđa. Arhiv za drevnu američku povijest čuva mnoge dokumente o Pizarrovu krvavom pohodu u zemlju Inka. Njihov vladar Atahualpa srdačno je pozdravio osvajače misleći da se bjeloglavi bog stvoritelj Viracocha vratio svojem narodu. Ali Pizarro i njegovi ljudi pokazali su se krajnje okrutnima. Premda su naišli na jedva ikakav otpor, Španjolci su neumoljivo pljačkali, klali i mučili urođenike. Posljednji čin. Vojnici su zarobili Atahualpu. Gramzljivom je konkvistadoru vladar izručio golemo blago, u zamjenu za svoj život. Pizarro ga je svejedno dao ubiti 19. kolovoza 1533.
Mnoge su svetinje rastaljene, svetogrđe u očima Inka. Kradljivci su natrpali brodove zlatom kako bi napunili škrinje španjolske krune. Nešto je plijena potonulo u more. Zlato za urođenike nije imalo istu vrijednost kao za Španjolce. Njima je služilo kao novac, kao platežno sredstvo. Za narod Anda, međutim, nije imalo ekonomsku vrijednost. Njihova se trgovina svodila na razmjenu robe, bez ikakve sklonosti za stvaranje profita. Imali su dakle sasvim različit gospodarski sustav. Zlato je bilo vrijedno zbog samo jednog razloga. Bilo je lijepo, baš kao i srebro. Ljudi su se voljeli kititi zlatom, što im je davalo osjećaj veće časti. Ali jedva su razmišljali o vrijednosti zlata. Europljani su ti koji drže do novca, zlata i banaka. One su im već odavno nadomjestak za katedrale. Jezero Titicaca u peruanskom visočju. U tajnom pothvatu Indijanci uspijevaju spasiti neke najsvetije predmete od pohlepe bijelaca. Prema legendi, pustili su zlatni sunčev krug iz Intijeva hrama da potone na dno jezera. Otad, mama koča, majka voda, pazina simbol vladara Inka. Godine 1780. Tupac Amaru, bivši vođa, poziva svoj potlačeni narod na ustanak protiv Španjolaca. Nakon 2 duge godine, njihov je otpor krvavo ugušen. Dvadeset se godina Sebastian Bežević borio na strani urođenika. Pomagao je i Tupacu Amaruji, koliko god je mogao, ali sad je i sam Poljak bio u velikoj opasnosti. Jedina mu je mogućnost spasa bijeg u Europu. Njegova mu obitelj povjerava golemu vrijednost u zlatu. Treba ga pretvoriti u novac i iz inozemstva pripremiti novi ustanak. Pod okriljem noći Sebastian i njegovi odani sljedbenici u luku odnose škrinje prepune zlata. S mladim članovima vladajuće dinastije Sebastian odlazi iz zemlje. Odredište im je Italija. Među njegovim dokumentima Andrzej Beneš je pronašao putokaze prema njihovu pribježištu, Veneciji, sastajalištu umjetnika i trgovaca. U gradu tisuća kanala, ulice vrve ljudima iz cijeloga svijeta. Strana lica ovdje ne privlače pažnju. Karneval, razdoblje egzotičnih poklada. Dobar trenutak za progonjene da se sakriju. Usred gužve i gungule, peruanski izbjeglice nalaze sklonište i malo pomalo se privikavaju na novu okolinu. Sebastian je proveo 14 godina u Italiji, ničim se ne ističući. Ondje je rođen njegov unuk Antonio. Daleko odatle, Inke su polagali velike nade u dječaka, jer budući im je vladar trebao jednoga dana donijeti slobodu. On je bio sin Sebastianove kćeri. Mlada se djevojka zvala jednako kao i njezina majka, Umina, Sebastianova žena koja je umrla dok je rađala kćer. Djevojčica je izrasla u ljepoticu. Morala je odbijati prosce jer njezina je sudbina bila da se uda za aristokrata iz svoje zemlje. Udala se za Tupaca Amarua, bliskoga rođaka istoimenog legendarnog buntovnika. Htjela je da joj djeca odrastu u Peru, ali par je morao bježati iz Venecije s Beževićem odmah nakon vjenčanja. Nitko ne zna ništa točno o njihovu političkom djelovanju za progonstva u Italiji. Vjerojatno su nastavljali vući veze i financirati tajni pokret u Južnoj Americi. A onda su se u proljeće 1797. događaji odjedanput ubrzali. Neznanac motri kuću.
drži na oku njezine bezbrižne stanare. Umina i Tupac Amaru još ne slute kakva im opasnost prijeti. Nehajno iskorištavaju doba poklada da se prošetaju uličicama staroga grada. Njihove im krabulje daju osjećaj sigurnosti, ali i njihovu neumornom uhodi. Sretni mladi par zaboravlja na sve oko sebe. Radosno plešu. Gomila neznanaca. Savršeno skrovište i za jedne i za druge. Tako se barem čini. Kucnuo je čas za tajanstvenog neznanca. Kreće u akciju. Stvorio je plan. Ništa ga više ne može zadržati. Vješto odvlači gomilu svečara u mračne pokrajnje uličice, daleko od trgova punih svijeta. Tajna služba europskih sila u Peru je dobro obavila posao. Žrtva nema izgleda. Oružnik španjolske krune hladnokrvno izvršava svoj zadatak. Tupac Amaru, nada Inka, smrtno je ranjen. Nema mu spasa. Uminin suprug krvari na ulici u Veneciji. Princeza Inka zna da je njezin sin na vrhu španjolske liste za odstrijel. Još jednom mora bježati da spasi obitelj. Još jednom doseljenici ruše sve mostove za sobom. Iz Italije putuju u Poljsku, u dvorac Njeđica kod Krakova. Više od 800 km preko visokih klanaca i po lošim cestama. Skupina istaknutih Inka provodi 2 tjedna na putu. Nakon gotovo 40 godina provedenih u inozemstvu, Sebastian Bežević vraća se sa saveznicima u svoj zavičaj. Dva put prelaze brzi Dunajec. Opasna ih struja vodi duž dubokih ponora. Divljina krajolika podsjeća ih na sveta mjesta u peruanskom visočju. Dvorac Njeđica veličanstveno se ocrtava na večernjem nebu. Potpuno iscrpljene, žrtve progona napokon stižu na odredište. Osjetit će se sigurnijima iza debelih zidova zamka. Tako se barem nadaju. Svoje blago, škrinju punu zlata, skrivaju negdje u tajnim podzemnim hodnicima dvorca. Indijanske pjesme žalosno se razliježu dolinom. Preostaje im samo da čekaju i čeznu za domom. Neumorno održavaju svoje običaje. Sebastian se također odaje sjećanjima. U mislima vrti cijeli svoj život. Kao mladi pustolov htio je samo spakirati stvari i vidjeti svijet. U dalekom Peruu htio se bezobzirno dočepati blaga Inka. Ali sudbina mu je namijenila drugo. U zemlji sinova sunca, poljski plemić neočekivano nailazi na ljubav svojeg života, princezu Inka Uminu. Ona je bila razlog što je odustao od svojih zlih namjera. Nikad nije prebolio njezinu preranu smrt. Još uvijek ima kćeri i unuka i okrutno nasljeđe tragične povijesti njihova naroda. Obiteljsko zlato, njihov jedini kapital za buduća djelovanja. Sebastian je odgovoran za njega. Žive u stalnom strahu da će ih otkriti. Umina umiruje oca. Ali neizbježno se dogodilo. Španjolski uhode ne miruju. Slijede izbjeglice sve do daleke Njeđice.
Njihova misija nije okončana smrću Tupaka Amarua u Veneciji. Kralj u Madridu strahuje od daljnjeg utjecaja klana Inka. Za njega je postojalo samo jedno rješenje. Umina i njezin sin moraju umrijeti. Ubojica promatra svoju žrtvu. Sve će biti dječja igra ako se uspije neprimjećen ušuljati u dvorac. Treba samo čekati povoljan trenutak. Pod okriljem noći ubojica se prikrada zamku. Ulazi bez poteškoća. Nema nikakve straže da ga zaustavi. Vrijeme je za postelju. Kao i svake noći, Antonio želi ostati s majkom. Ali Umina je stroga, šalje ga u krevet. Sudbonosna odluka. Sluga vodi dječaka u spavaću sobu. Dobro zaštićen dio. Umina uživa u nekoliko sati koje ima samo za sebe. Misli joj lutaju daleko. Ubojica ostaje neprimjećen. Dok mlada žena prilazi prozoru, dolazi pravi trenutak za hladnokrvnog ubojicu. Klopka se steže. Ubojica bježi s mjesta zločina. U zamršenim hodnicima zamka nije uspio pronaći sobu malog Antonija. Nije se htio upuštati u dugu potragu. Zasad za njega više nema posla u Njeđici. Bježi koliko ga noge nose. Njegovi naručitelji u Španjolskoj sada će morati odlučiti o daljnjim koracima. U srebrnom sarkofagu su Uminini posmrtni ostaci. Prema legendi, obitelj je u njega stavila nešto zlata, ali nitko ne zna gdje se nalazi. Njeđica više nije sigurna. Sebastian djeluje odlučno. On i Indijanci odlaze s blagom. Znao je za idealno skrovište u blizini. Dugi bi put bio suviše opasan. Najbolje rješenje bio jedan napušteni zamak. A njih je bilo mnogo u Karpatima. Trag blaga Inka napokon se gubi u slikovitim ruševinama tropština. Sto 50 godina poslije, Sebastianov potomak Andrzej Beneš ne može prestati razmišljati o Antonijevoj sudbini. Je li dijete postalo još jedna žrtva španjolskih spletki ili je preživjelo? Obiteljski ljetopis sadržava jednu uputu. Ona, genealoga 1946. vodi u crkvu Svetoga križa u Krakovu. Otac Mitković rado vadi misal. Negdje između požutjelih stranica mora se nalaziti isprava koja je zapečatila dječakovu sudbinu. Velik trenutak za Beneša. Užurbano prevrće debele stranice. Evo isprave. Potvrda o Antonijevu posvojenju. Beneš sad prvi put ima u rukama službeni dokaz o svojem indijanskom podrijetlu. Karika koja nedostaje u zamršenoj obiteljskoj povijesti je Vaclav Beneš. Nakon nemilih događaja u Njeđici, Sebastian je teška srca odlučio povjeriti Antonija svojem nećaku. Nije vidio drugog načina da zaštiti svojega unuka. Morao je nestati kao nasljednik krune. Nije smio postati igračka u nesmiljenoj političkoj igri. Dječakovi indijanski rođaci pristaju da se siročetu dodijeli poljsko državljanstvo. Sebastian je potvrdi o posvojenju pridodao bilješku. Njome potvrđuje da je kipu zakopan na određenome mjestu.
Inke su kod spleli u zamku Njeđici. U njemu je sadržan podatak o skrovištu žuđenog obiteljskog blaga. Ne zna se što je bilo s Antonijem nakon što je promijenio svoj identitet. Navodno je preživio. Beneš će uskoro doznati je li naslijedio zlato svojih predaka. Njegov posjet Krakovu neočekivano je sve promijenio. Uzbuđen je zbog pomisli da će možda riješiti drevnu zagonetku. Sada zna gdje treba tražiti. Svećenik prevodi latinski izvornik na poljski i ovjerava primjerak potvrde o posvojenju. 31. srpnja 1946. u predvečer Beneš i njegova zaručnica izlaze iz granične postaje kod Njeđice. U pratnji su im 2 vojnika. Ti će ljudi otpratiti par do tvrđave, kao svjedoci onoga što će se dogoditi. Zadatak s neizvjesnim završetkom. Par jedva svladava uzbuđenje. Ljudi u odorama šute. Ne osjećaju se ugodno na ovome zadatku. Dugo su kružile neobične glasine o ronulim ruševinama. Glasine o blagu Inka koje pečati sudbinu svakoga tko ga traži. Jedini živući svjedok događaja toga dana je stražar František Šidlak. Danas vodi turiste po ruševinama. Tego lewego ją nie mógł wyrzucić, bo nie miał studni. Ja byłem społecznym opiekunem. I ja już zamykałem bramę. Tada sam bio stražar u dvorcu. Jednoga dana upravo sam zatvarao ulazna vrata kada se pojavio Beneš i upitao me namjeravam li zaključati i poći kući. Ja mówię tak na obiad. Ale wie pan co, ja tu będę coś szukał. Rekao je, moram nešto potražiti ovdje. Oporuku. Testament. Molim vas, pričekajte Niech trenutak. pan zaczeka. Zatim me upitao, gdje živi gradonačelnik? Ja mówię w Njeđici Pukański. Rekao sam u Njeđici. A kto tam jeszcze jest w Njeđici? No i milicja też jest, policja. Ima li sad tamo koga, upitao No je. to dobrze. A na granicy Odgovorio sam, jest ktoś? ima vojska. Jest kapitan Dąbrowski. A na granici ima li tamo koga? Ima, No to niech kapetan pan s vojnicima. zaczeka, ja jadę. Pričekajte ovdje, rekao je. Idem po njih. 80-godišnjak se dobro sjeća tog mjesta. Stopień, widzicie tu? Evo ga prag. Kad su ga vojnici podigli, odlomio se jedan komad. To chodź, kruszyli to. Bacili su se na posao pijuvcima i željeznim šipkama. Ležili nasljeđe Inka za njihova voljenog Antonija ispod ploče. Ili je potomak sinova sunca već sam shvatio poruku. Lovci na blago imaju sreće. Andrzej Beneš pažljivo uzima neugledni olovni cilindar. Samo on zna što je u njemu. Nitko od prisutnih ne želi propustiti veliki trenutak. Prate svaki pokret. Beneš pažljivo vadi kožni svitak iz futrole. Star je. Egzotične šare očito nisu iz Europe, nego iz neke daleke kulture. Škrte informacije o potvrdi o posvojenju u Krakovu dokazane su. Kipu protjeranih Inka doista postoji. Šifrirana poruka o skrovištu zlata. Nitko od Poljaka nije nikad vidio takvo što neobično. Ni Beneš ne zna čitati čvorove, ali sebe smatra zakonitim nasljednikom neizmjernog bogatstva. Gdje god se krilo legendarno zlato sinova sunca, Andrzej će učiniti sve da dešifrira kod. Samo nekoliko dana nakon spektakularnog otkrića Kipua u Njeđici se dogodila zagonetna nesreća. Noću 2. kolovoza 1946. pogranična je stražarnica izgorjela do temelja.
3 su vojnika nestala u plamenu. 2 od njih su sudjelovala u pretrazi tvrđave. Većina seljana to ne smatra slučajnošću. Tvrdili su da su bogovi Inka tražili osvetu jer je neupućena osoba uzela kipue. Ja miał wtedy 14 roków, no to bocem to dobrze jak to było. Bilo mi je tada 14 godina i još se dobro sjećam. Svi su vojnici unutra izgorjeli. Poslije su seljani govorili o prokletstvu. I govorili su da to nije bila obična vatra. Govorilo se da je to prokletstvo, kazna za ljude koji traže blago ili indijanske zapise. Mislim da su ti zapisi bili čvorovi od traka. Morali su umrijeti jer su ih pronašli. 1969. Kongres Demokratske partije Poljske, ogranka Komunističke partije. Čelnik joj je nitko drugi nego Andrzej Beneš. 2 godine poslije postao je čak dopredsjednik Poljskog parlamenta. Od tog trenutka nije htio imati nikakva posla s blagom Inka, barem ne službeno. Potajno je međutim državnik kupio ruševine Tropština, upravo onog zamka koji je Sebastian nekoć vjerojatno odabrao da u njemu sakrije zlato. Puka podudarnost. Pod krinkom istraživanja Beneš naručuje iskapanja. Nitko od sudionika ne zna koji je pravi razlog, samo znanstveni voditelj. Ako ubrzo ne pronađu nešto, Beneš će se morati odreći svojega sna. Gotovo je sasvim bez novca. Voditelj iskapanja iz tog vremena zaključuje. Istraživanja u dvorcu Tropštinu uz Dunajec bila su vrlo skromna. Rezultati su bili toliko bijedni da smo praktički prestali raditi nakon 2 dana. Penetraciji zakończyliśmy pracę. Beneš ne odustaje. Ubrzo organizira ekspediciju u Peru. Mladi ljudi imaju u torbama kopiju kipua iz Njeđice. Genealog je sam načinio čvorove. Misija mu je da u dalekoj Južnoj Americi pronađe nekoga tko još umije čitati kod. Kad su mladi akademici iz Krakova stigli u Limu, jarke su se boje preljevale obilnim raslinjem. Mala skupina vjerojatno se vrlo brzo otputila u Visočije, u stara svetišta Inka. Ali pronalaženje čitača kipua gotovo je uzaludan trud u Peru 20. stoljeća. Možda još i postoje šamani koji svakoga dana obavljaju tradicionalne obrade u Wakama, prirodnim svetištima, ali izgubili su znanje potrebno da dekodiraju složene poruke sadržane u čvorovima. Samo bogovi znaju je li sveti čovjek bio kadar reći skupini iz Krakova išta o poruci sadržanoj u poljskim kipuima, jer mladi su istraživači nestali negdje u prostranstvu sinova sunca. Nijedan se više nije vratio. Priče poput ovih pothranjuju mit o prokletstvu blaga Inka. Majka jednoga od nestalih također nema drugog objašnjenja. To się zaczęło w roku 1970. Sve je počelo 1970. Moj je sin tek diplomirao arheologiju. Bili smo vrlo ponosni na njega. Do domu i mówi: mamo, zaproponowano mi udział w... Jednoga dana došao je kući i rekao: mama, ponudili su mi da idem na ekspediciju u Peru. Ja też chciałam mu jakoś pomóc. Bio je tako sretan. To przecież dla ciebie szansa. Gdybym wiedziała. Čak sam ga i sama poticala. Idi, rekla sam, to ti je velika prilika. Pojechał.
da sam samo znala kako će to završiti. Ali, kako bilo da bilo, otišao je. I nisam ga više nikad vidjela. Ne znam ni gdje je pokopan. Nosim mu ovamo cvijeće, premda ne znam ni kamo bih ga stavila. Varšava, 26. veljače 1976. 4 godine nakon događaja u Peruu. Partijska sjednica, rutinski posao za Beneša. Poslije se govorilo da nije bio sposoban koncentrirati se toga dana. Doista, naš političar kadar je razmišljati jedino o Kipuu. Nedavno su se čule glasine da se pojavila neka nepoznata osoba koja umije čitati tajne poruke Inka. Njegovi doušnici nastojali su stupiti u kontakt s tim čovjekom. Nakon 30 godina neuspjeha, napokon tračak nade. Novost koja će mu zapečatiti sudbinu. Vođa stranke brzo napušta sjednicu. Uvredljiv postupak. I danas ostaje nejasno tko je ili što natjeralo Beneša da zanemari svoje državničke dužnosti. Poznato nam je samo da je sjeo za upravljač i odjurio. Odredište nepoznato. Opčinjeni lovac na blago kretao se cestom koja spaja Varšavu i Gdanjsk. Tu cestu dugu 400 km poznaje kao svoj džep. Je li išao u svoj stan ili u skrovište po Kipuu? Ili na sastanak s tajanstvenom osobom? Ta pitanja ostaju bez odgovora. Dana 26. veljače 1976. nešto nakon 20 sati dogodila se nesreća. Je li vozač automobila zaslijepljen ili ga je samo svladao umor? Je li netko sjedio pokraj Beneša, kako se govorilo? Ako jest, tko? Nije bilo svjedoka. A policijsko izvješće ne daje odgovore. Otat Kipua nema. I nitko nije uspio otkriti tko je poslao zlosretnu poruku. Beneša je poljska vlada ispratila na vječni počinak uza sve vojne počasti. Zemlja se pridružuje obitelji u žalosti za istaknutim državnim službenikom. Nitko nije nikad podrobnije ispitao okolnosti, ali Poljaci potiho šapću da je Andrzej Beneš žrtva prokletstva Inka. Legenda o zlatu indijanske obitelji nastavlja se. Horde lovaca na blago razmiljale su se oko dvorca Njeđica. Služe se suvremenom opremom pretražujući svaki centimetar tla. Nitko nikad nije ništa našao. Ne plaši ih crna magija, ni neobjašnjivi smrtni slučajevi. Tutaj są pewne rzeczy, które, jeżeli ktoś chce... Želite li povjerovati u tu priču, možete slobodno. No ima onih koje jednostavno zanima je li sve to istinito ili nije. Traže dokaze. Jedan takav dijelić dokaza bila je potvrda o posvojenju, čiji original, nažalost, nikad nisam vidjela. Usput, nitko osim Beneša nije nikad vidio original. Ide śladami tej historii. Pratimo ovu priču od 1974. Ovo je jedini vjerodostojan dokument. Kopija potvrde o posvojenju, koju je preveo i ovjerio otac Mitković. O tem, že ten takzvani testament Inków istniał. Ova isprava bila skrivena u staroj golemoj knjizi. Ona dokazuje da Kipuu, nasljeđe Inka, uistinu postoji. Asystent ówczesnego proboszcza. Svećenikov pomoćnik iz tog doba sada je profesor. Stručnjak za drevnu povijest. Profesorskim, specijalista od średniowiecza i nie zakwestionował
ani podpisu księdza, Pogledao je dokument i Ani nije pječanić posumnjao ni u parafijala. svećenikov potpis, ni u žig kongregacije. zdobycie tego dokumentu Postojanje kazało mi ovoga uvjerilo do me u tej tu priču. historii podejść jako historii zasługującej na wiarę. Nie jest wykluczone, że jakiś... Nije isključeno da je neki arystokrat dostojanstvenik Inka przedostał došao u się, Europu. mając już kulturę hiszpańską, Taj je mógł zacijelo već przedostać się poprimio do Europy. španjolski način života. Ale żadnego dowodu Ali za nie to ma na to, nema że tak dokaza. zrobił. Bilo dokazano ili ne, opčinjenost zlatom nadilazi sve zapreke. Pustolovi i osvajači odavna već traže neprocjenjiva blaga Inka. Za Indijance zlato je bilo znoj sunca, simbol njihovih moćnih bogova. Nije nikad bilo prokletstva zlata Inka. Jedino prokletstvo je ljudska pohlepa.